Dobar dan, ja sam Ognjena, dobrodošli na moj kanal Umjetnost življenja. Pitali ste me o edukaciji, o suovisnosti, znači danas ću vam nastojati dati opis te edukacije. Edukacija kako pobijediti suovisnost i zavoljeti sebe je moj autorski rad i iz 2021. godine, tako da sada su u tijeku upisi za petu generaciju polaznika. Planirano po rasporedu je prvi susret 7.6., znači nekako prije ljeta idemo malo riješiti ovaj problem, znači idemo se pozabaviti sobom prije odmora. Naime, ova edukacija traje 3 tjedna i koncipirana je u 3 modula i ima 21 jedinicu. Je li ova edukacija za vas? Naime, o čemu se radi? Edukacija je nastala kao rezultat mog praktičnog rada sa ljudima, a ono što sam ja uvidjela kao problematiku je da ljudi jednostavno ne uspijevaju izaći iz odnosa i ponavljaju neke obrasce koji im uopće ne odgovaraju, koji im zapravo nikako ne pašu, međutim iz nekog razloga neobjašnjivog ne uspijevaju prekinuti spone koje im ne koriste. To samo nameće zaključak da osoba se treba okrenuti sebi. Ako je osoba suovisna, znači suovisnost se može definirati i kao ovisnost o vezama. Znači kad kažem ovisnost, znači ovisnički tip ponašanja. A znate šta je s ovisnostima? Ne možemo si pomoći i unatoč tome što nam je nešto loše, zapravo ne možemo izaći. Cilj ove edukacije je upravo osvijestiti koji su to obrasci unutar nas, a zbog kojih smo skloni ovim odnosima i što mi možemo praktično učiniti, a kako bismo se riješili te sklonosti. Ako si postavljate pitanje, jesam li ja suovisna? Kako je došlo do toga da sam suovisna? Ako sam suovisna, na koji način to utječe na moje odnose? Koje je općenito zdravlje mojih odnosa? Imam li problem sa granicama? I ako imam problema sa granicama, na koji način ću ojačati svoje granice? Imam li osjećaj da me ljudi eksploatiraju? Imam li stalno onaj osjećaj da sam, da na neki način u odnosima mnogo više dajem nego što dobivam? I kakvi su odnosi koje želim? Znači, ako si postavljate ova pitanja, možda je upravo edukacija kako pobijediti suovisnost i zavoljeti sebe za vas. Kako rekoh, ona je koncipirana u 3 modula. Prvi modul se bavi samom problematikom suovisnosti kao takve i daje određeni teorijski okvir. Drugi modul je praktični, znači moramo znati s čim radimo da bismo uopće radili na tome. Drugi modul je praktične prirode i on se bavi s konkretnim pitanjima rješavanja te suovisnosti koja nas mori, analizira problematiku granica i analizira na koji način se posvetiti ovoj problematici, a kako bismo mi, znači, radom na sebi poboljšali svoje načine, a treći modul vraća fokus na nas same, znači kako ovo što smo naučili primijeniti u svom životu i kako zapravo oplemeniti svoje odnose i svoju poziciju unutar tih odnosa, a kako bi nam život bio zapravo ljepši, lakši, potpuniji. Počinjemo 7.6. Očekujte 4 grupna susreta putem Zoom platforme, očekujte 21 jedinicu, što znači svaki modul ima 7 jedinica, svaka jedinica sadržava video predavanje kom imate ekskluzivni pristup, transkript kao i teorijski dio, neki vid radnog lista sa praktičnim zadaćama. Znači, mi tu imamo praktične aktivnosti, vježbe kojima se otvara onaj proces rada na sebi i kojima možda ispravljate neke svoje stare načine. U tjednim susretima razgovaramo o procesima koji se događaju o nama, razgovaramo o problematici
koju rješavamo. Veliki benefit grupnih susreta je utoliko što se mi povezujemo kao grupa, dodatno osvijestimo da nismo sami u tim problemima koji nam se čine možda čak i nerješivi. Ne postoji nerješivi problem. I grupni susreti su također prilika prodiskutirati možda neka pitanja koja su se otvorila tijekom same edukacije. Ovi grupni susreti se naravno se zapravo snimaju i oni postaju i njima također imate pristup kao i samom edukacijskom materijalu. Na kraju edukacije dobivate i cijelu ovu građu kompiliranu u sam priručnik, znači to je neka vrsta e-knjige koja vam ostaje i naravno certifikat sudjelovanja u edukaciji. I ono što je isto nije obvezno, a vrlo je vrijedno u smislu povezivanja, znači svako ko želi može se uključiti u WhatsApp grupu same edukacije. I tu se postavljaju isto neka pitanja, ovo je jedan osobni način povezivanja koji u svakom slučaju je vrijedan i bitno nas sve osnažuje. Evo, to je neki ovako okvir ove edukacije. Ako me pratite dovoljno dugo, onda znate i kakav je feedback koji ja dobivam od ovog rada i uistinu vjerujem da je zadaća svih nas terapeuta zapravo odraditi posao na način da nismo potrebni, jer na taj način vi dolazite svojoj slobodi i punini svog života, a ova edukacija je isto jedan korak u tom smjeru. Tako da javite mi se, prijave su otvorene, možete mi se javiti putem maila, pročitajte također i u opisu videa sve informacije. Veselim se našem skorom putovanju, tako da vidimo se. Hvala vam puno na vremenu, vidimo se u edukaciji, budite mi uvijek zdravo, dobro i veselo. Ćao!